mijenjati taj zakon? Dakle, ovako, ovo je jedna užasno traumatična, traumatično iskustvo za tu prvenstveno obitelj, za tu ženu, a naravno i za samo dijete koje je ili bolesno ili mu, ili mu prijeti, dakle, prekid života. Mi nismo jedni od onih koji su ovu tešku traumu te obitelji odlučili koristiti za nekakve političke bodove, za prepucavanja koje ostalom nemaju veze sa ovom situacijom, niti sami zakon kojeg imamo trenutno ima veze sa ovom situacijom. Kakav god zakon donesemo, postojaće etičke dvojbe o tome jesu li određeni životi vrijedni življenja. Ako me pitate za moj stav, ja mislim da je život uvijek vrijedan življenja i da mi nismo ti koji o tome trebaju donositi odluku, ali neću u ovom trenutku, teškom trenutku za tu trudnicu, za tu ženu, ne znam, biti nekakav bukač koji će sad ići s određenim parolama, dakle, suosjećam i s tom obitelji, s tom ženom, tako da evo, mi ćemo svoj stav u ovom SDP-ovom zakonu kojeg smo detaljno izanalizirali, donijeti, iznijeti u raspravi u četvrtak, a ovo sve ostalo prepuštamo struci, liječnicima, a ako govorimo o etičkim stvarima, onda sam jasno rekao svoj stav. Ali što se tiče politike i prava, rok koji je dao Ustavni sud je prošao, premijer Plenković jučer se vrlo nonšalantno, čini mi se, odnosio prema tom roku koji je Ustavni sud dao za unapređenje zakona. Kako takav odnos premijera doživljavate? On je rekao da je Ustavni sud čekao 27 godina, nekako je zvučalo kao da onda i on smatra da i on može čekati koliko je potrebno. Pa dakle, mi imamo problem Ustavnog suda, sad smo o tom problemu govorili, ali definitivno, dakle, ako imamo tu odluku Ustavnog suda, onda bi trebalo ići i u izmjene, jel tako? Ali to ne znači, i građani moraju biti svjesni, da ovakve teške situacije gdje su u pitanju etičke dvojbe se ne mogu riješiti, znači, niti jednim zakonom. Uvijek će postojati komisije, znači uvijek će postojati mišljenja i struke, znači mišljenja etičara, mišljenja, dakle, ljudi koji se bave bioetikom ovako teškim i traumatičnim situacijama. Tako da tu izlijetati i, znači, zauzimati nekakve gotove stavove ili, ne daj Bože, nekoga osuđivati, to nikad neću. Imam razumijevanje, ali rekao sam svoj stav koji je uvijek bio za život. Tako da, evo, ja sam dijete, odnosno bio dijete koje je rođeno, dakle, u gotovo istom mjesecu u kojem je sada ovo dijete u kojem se raspravlja u ovom slučaju, tako da, ne znam, moj stav je uvijek da je život vrijedan življenja.